Ministar komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine Slavko Matanović i zamjenik ministrice odbrane Bosne i Hercegovine Emir Suljagić smijenjeni su sa ovih funkcija. Iz DF-a nekoliko puta su naveli da je došlo do povrede poslovnika u smislu činjenice da sjednici ne prisustvuje predlagač smjene, odnosno predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Niko ne bježi od smjene, ali zakoni i norme se moraju poštivati, istakao je Komšić. Neće niko promijeniti mišljenje. Partijski šefovi su rekli tako je i tako će biti. Pa i oni koji su dojučer tvrdili da neće tako, danas su, vidite i sami, izvršili tu konverziju svog mišljenja i tražeći neka navodna principijelna objašnjenja da li sadašnjosti, da li u prošlosti i tako dalje. Prema riječima Staše Košarca, većina okupljena oko Denisa Zvizdića kršila je procedure sjednice. Sjednicu je nazvao smiješnom jer nema odgovarajućeg obrazloženja za iniciranu smjenu. Ovakvo ponašanje u predstavničkom domu je ružna poruka građanima BiH. Vrlo ružna poruka. Da se ne poštuju propisi, da većina oko Denisa Zvizdića ne poštuje propise i da po svaku cijenu želi da se manifestuje većina. Grčevita borba za poziciju onih koji moraju otići. U međuvremenu Damir Bećirović tvrdi da se SDA, čiji je kadar predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić, u neku ruku ponaša u smjeru smjene Zvizdića. Ali vidi se da ovdje SDA u neku ruku ide na smjenu Zvizdića samog u budućnosti, pa ćemo vidjeti šta će biti od toga. Kako mislite da SDA ide na ruku? Vidjet ćete za 2 mjeseca. Ko će biti na čelu vijeća ministara. Zvizdić je u obrazloženju napisao kako DF-ove funkcionere smjenjuje na zahtjev predsjednika SDA Bakira Izetbegovića i predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića, na čije pozicije državnih ministara bi trebali biti imenovani kadrovi iz SBB-a.